smo sa vama slavili dragog Allaha. Vi ćete kazati, pa kako je Efendija, daj dokaz za to. Mi imamo jednu knjigu koja se zove Kur'an. Allah je poslao posljednjem Božijem poslaniku u kojoj piše da je u njoj sve zapisano što čovjek treba. Pa je zapisano i ovo što vam ja govorim. A kako je zapisano? Estezubillah. Elem tere en Allahe yusebbihu lehu men fis semavati val ard. Wat tajru safatin. Kullun kad alima salatehu wa tasbihah. Wallahu alimum bima jef'alun. Znate, draga braćo i sestre, šta ovo znači? Sljedeće. Zar ne vidite da svako ko živi u ovome svijetu, na nebu i na zemlji, Allaha veliča i slavi? Pa i one ptice kad svojim krilima lete u zrak. Sve što postoji na ovoj zemlji zna kako će se Allahu klanjati i kako će ga slaviti. A Allah najbolje zna što vi radite. Vidite, šta mislite sada kada bi neko došao i zabranio pjetlu ujutro da pjeva? Šta mislite kad bi neko rekao pticama od sad donio zakon, komitet, taj i taj broj, taj i taj, ne smije se pjevat. Uzbuđuju se ljudi, oni koji ne misle tako kako vi pjevate. Što mislite kada bi neko došao pa rekao Horozu, Horoz, pjetao, hodi da te naučim da zaboraviš slaviti Boga. Da te odučim. Napravit ću ti školu, asfalt, autobus ću ti dovesti pa ću te voziti u školu i učitelje takve koje će te učiti svaki dan da nema Boga. I ti će zaboraviti da pjevaš i da slaviš Allaha. Što mislite kada bi se ptice, kada bi neko došao među pticama i rekao ptice dojste ovamo, sada je došlo novo vrijeme u kome komesar kaže da nema više Boga. Da vas naučimo da više nema Boga. Ne treba vam ni džamija, ni crkva. Zašto vi to radite? Pa ptice bi rekle, pa mi to radimo od kad nas je Bog stvorio. E vidiš, od sad svijet počinje, do sad je bilo tako, od sad počinje drugi svijet. Sve što je bilo je nazadno, sad počinje sve što je najbolje. Što mislite, da li bi ptice protestirale? Da li bi pjetao prestao pjevati? To je nemoguće. A mi nismo ništa drugo nego sastavni dio ove prirode i nas je Allah isto tako poučio kako ćemo ga slaviti. Čime? Zar nije ova munara i ljudski prirodni glas ništa drugo nego kao pjesma koja slavi Allaha u ovoj prirodi? I ovaj muezinov glas, kada ga čujete, zapamtite da je to isto kao glas pjetla i ptice i svega što postoji slave Allaha Đelešanu. I zato nije bez razloga u islamu da se upravo ljudski glas čuje na monari. Jer je to, čovjek je dio prirode. Ali vidite nešto, mi smo veće kukavice od pjetla i ptica. Nama kad kažu ne smiješ više učit, mi prestanemo. Ne smiješ, e onda još nešto. Kad nas pozovu da nas oduče da ne idemo u džamiju, da ne klanjamo, mnogi od nas kažu, pa jest ovo, ove hođe stalno tjeraju da se klanja, barem sad se ne mora. Pa kad se kaže da djeca idu u mektep da nauče slaviti Allaha onako kako treba, kako je u njihovoj prirodi, kao što i njihov, onaj što živi pored njih, pjetao, zna da slavi. I ono dijete treba da se nauči isto kao što pjetao nauči svoje malo pile i ptica nauči svoje ptiće
kako će slaviti Boga Đalešanuhu. E vidite nešto, sad zamislite kad mi uzmemo pticu i stavimo u kafes. Kako se ptica osjeća, nas se to ne tiče. Mi smo najjači ovdje. Što mislite sada, kada bismo mogli prozrijeti šta ptica misli, znali bismo da ona želi slobodu da izađe iz kafeza i da u ovome lijepome svijetu kojeg je Bog stvorio leti i veseli se. I mi sad kažemo ptici ovako, ptica dosta se bila u kafezu, hajde izađi, ali prije nego što te pustim na slobodu, osjeću ti jedno krilo. Pa što to radiš, jer znaš da ako imaš dva krila, opasna si. Nego ću ti jedno krilo osjeć, pa onda leti. I ptica izađe i počne da leti, ne može dva, tri koraka, pa stane, pa dva, tri koraka, pa se zamori, pa će možda umrijeti ako je neko ne pomogne. Čuli ste sada kada imate čovjeka i kaže mu se, evo ti vjerska sloboda, ali da ti krila oduzme. Uzet ću ti vakufe, uzet ću ti medrese, nećeš imati škole vjerske, priznate. Pa nećeš moći u vojsci imati, jeli, halal hranu, kazan. Pa nećeš moći sa čovjekom kada ga sretiš na putu serbez da mu kažeš merhaba. Jer ne znaš ti ti šta je on, ne zna on šta si ti. Pa onda prođeš, uče se zdali pa mu ti kažeš tejvala. Pa ti dođe hođa da sjedi s tobom kod kuće, ti sad ne znaš ko koga cvika, on tebe ili ti njega. Pa se pravite, folirate jedni drugima. A slobodu imaš? Kako da ne? Slobodan si! Kao i ona ptica što nema krila i ne može da leti. Tako si slobodan. Stoga, draga braćo i sestre, zapamtite, pjetlovi i ptice će nastaviti da slave Allaha i oni će nas u tome preteći. Nama je ostalo da mi sada pridružimo se toj prirodi i da zajednički, kako bi svi sretni bili i veseli, kao što su pjetli i ptice. A vidite, ja sam skoro sa jednim hađijom razgovarao, Bena Hadžija. Plaho, lijep, išlo dva, tri puta na čabu, alhamdulillah, treba i hađije da idu na čabu. I on meni kaže, ima tri sina ko tri jabuke, meni drago. Kaže, tako me slušaju, ma kad bi ja za dodnji zatražio da bi dadnu 50.000 maraka, odmah bi onoga časa donijeli. Boga mi lijep. Nema svaki takve sinove. Ma kad bi ne znam šta od njih zatražio, oni bi to uradili. Pitam ja hađiju, onako stidno, ne bi, bojim se, uvrijedit ću ga. Bogati idu ti sinovi u džamiju. Ma znaš šta je, efendija? To je naš, vremena su taka bila. A kako su vremena bila, bolan? Ja sam u tim vremenima bio. Ma znaš, kad bi u tu džamiju dolazili građani, nego sve seljaci dolaze, pa nekako nezgodno mi. Koliko ja znam, vjera islam je da sve ljude, da svakoga ko hoće da priđe Božjoj vjeri, bio on građanin i seljak, kako se to mi sve zovemo. Pa hađio, meni se čini da ti i tvoji sinovi tebe ne slušaju. Ako ti smiješ kad se vratiš kući, doć kući pa kaza svojim sinovima, sinovi, jeste vi fini, dobri, jesam, jesmo. Ako imaš hrabrosti da im kažeš u svojoj kući, sinovi moji, ako me slušate, u džamiju i na sećdu Allaha slaviti ko što onaj pjetao i ptica slave u mojoj kući. Jer me stid ptica i stid me pjetla, da ne ustajemo na rani saba. Stid me svega živog što postoji,
što ja kao dio ove prirode ne padam na seždu zajedno sa svojim sinovima. I vi, sinovi, mene više ne slušate ako nećete na seždu pasti. Ali nemaju naše hađije i ne hađije hrabrosti više to da kažu. Bio bi prolom, slušala bi se kuća kad bi to hađija rekao. Ne zato što mi to ne znamo, nego ne smijemo u svojoj kući, jer je kuća postala naša, nije naša, strana. Odučili su nas da volimo svoju kuću i svoju seštu u svojoj kući. Odučili su nas da volimo namaz. Odučili su nas da volimo sve one moralne kvalitete koje islam ugrađuje u čovjeku da živi, jer mu u školi ga nasilno mrsi. U školi ga proglašava ludom zato što ide u džamiju. Zbog toga je postala naša kuća, ne naša, nego tuđa. Ponašamo se u njoj kao stranci. Ne smijemo kazati svom vlastitom djetu i svojoj kćeri, stavi maramu. Ma to bi katastrofa bila. Ne smijemo to. Hajde. Ja ću vam samo navesti jedan kratak primjer da je takvih istorije ljudi bilo koji su mislili da će sreću postići drugim nego onim što mi Allah nudi. Ibrahim alejhiselam, jedan od najznačajnijih Božjih poslanika. Ako je on tako mogao, pa onda je razumljivo da smo i mi takvi ljudi. Šta je sa njim bilo? On je jednom išao i gledao i vidio zvijezdu i kaže, ova zvijezda je moj Bog. Prođe zvijezde, nestade, on, nakon što se je smrklo, vide mjesec. Kaže, mjesec je veći od zvijezde, ovo je moj Bog. Preko noći nestade mjeseca, sutra da vide sunce, veliko sunce, grije. Kaže, ovo je moj Bog, ovo je najveći. Dođe mrak, sunce zađe, Boga mi svetruje, zađe, mjesec i zvijezda i mjesec i sunce. Kaže, ovo ne može biti ni jedno od bogova, jer ono što dođe pa prođe ne mora biti Bog. Bog je trajno, vječno, vječna nada. Sve te može napustiti i partija, i brat, i sin, i djed, i otac, i prijatelj, i žena, i djeca. Samo te on nikad ne napušta. Uvijek se njemu vraćati. Dobro ste došli. Enibu i Leji. I kaže Ibrahim alejhiselama, prvo smo mislili u karijeri je Bog. Pusti, postaneš član partije da bi bio direktor ovakvi, pa naki, pa gori, pa sve srušiš. Nadiješ djeci imena, naka, čudna, ne zna ni on sam kako je nadio, ali važno je da on ide naprijed. Vidite sada, nestane to. Kao što je zvijezda nestala. Pa ona kaže, nije to pravo. Idemo nešto drugo, novac. Radi, kaže, hajde, mi smo, brate, zaposleni, radimo, idi ti, evo ti 100 miliona, idi tamo, klanjaj, uči, nemoj mene dirat, nemam ja vatkao, to je za mene, gubi se vrijeme. Prođe, on zaradi novaca, ima toliko, pa onda ne smije hodat po zemlji jer misli da će ga neko ubit zato što ima dosta novaca. I unesreći se. I onda vidi da nije ni to. I onda ide dalje. Pa misli da će njegova sreća na ovome svijetu biti zato što je poslušao Freuda. Pa mu Freud rekao, oslobodi se ti moralnih nekakvih stega. Samo ti seksualno se doživljavaj i nadživljavaj, pa ćeš onda biti pravi čovjek. Zato mi sad u tom civiliziranom Freudovom svijetu imamo ljude neizlječive od side koji umiru, kojih nam je žao, ali to je kazna. Zato što su mislili da je u tome sreća i Bog. Draga braćo i sestre, vi ovdje u Kamengradu i okolini, zapamtite, mi ovdje na ovome prostoru prolazimo kroz vrlo teška i sudbonosna vremena. Svaki od nas je odgovoran kako će naše sutra biti. Stoga vas molim i čestitam ovoj zgradnju džamije da upamtite jednu stvar.
mi moramo biti svjesni i vjerski i politički i nacionalno i svakako. Ne smiju se više greške ponoviti. Moramo stvari uzeti u svoje ruke jer nam to Allah duži. I zapamtite, budućnost uvjet naše sretne i zdrave i sigurne budućnosti uz Allahovu pomoć jeste u našoj zdravoj islamskoj obitelji. To ne dozvolite da vam iko sruši. Od kakva će biti naša obitelj u kojoj će se klanjati 5 vakata namaza, u kojoj će hadžija smjet kazat svome unuku da za njim ide u džamiju i da sa njim zajedno klanja akšan prije večere. To će biti sigurnost naše nacije i našega naroda i našega života ovdje na ovome svijetu. Ne zaboravite, pjetli i ptice slave Allaha. Allah i nas poziva da ga i mi slavimo. Ova munara neka bude znak te slave njemu. Hvala vam puno. Najiskrenije se zahvaljujemo doktoru Mustafi Efendiji Ceriću na ovako divnim uputama i savjetima. A sada bih pozvao vjersko-prosvjetnog referenta, glavnog...